Tak je, čuli ste Špicu, vrijeme nam je za još jedan tvorničar ovdje. Isuse Bože. Dobro, Zorki, smiri se, znam da je bilo klizište na Pantovčaku, ali vrijeme je da se opet podružimo u eteru Radija Tvornice. Ja sam Tibor, u još jednom tvorničaru, a moj današnji gost je demograf Stjepan Šterc. Gospodine Šterc, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i vama, hvala lijepa na pozivu i pozdrav svom slušateljstvu. Naše slušateljstvo je uvijek zagrijano za zanimljive teme. Počet ćemo odmah malo s brojkama, kaj velite na to? Kaže ovako, Hrvatska svake godine izgubi 40 tisuća stanovnika ili jedan Šibenik s okolicom, a od primanja u članstvo u Europskoj uniji napustilo nas je oko 300 tisuća radno aktivnih građana. Kakvi su demografski trendovi, osim ukratko očajni? Da, ovo što ste sad iščitali, ja već čak rekao i nije najveća negativnost demografska, jer ti ljudi koji su napustili Hrvatsku ne bi trebali biti izgubljeni za Hrvatsku kad bi mi koncepcijski postavili prema njima razvojne programe. Ali ono što se događa sa prirodnim padom je nevjerojatno i to treba zabrinuti svakog racionalnog u ovoj zemlji. Naime, mi godišnje gubimo preko 20 tisuća ljudi prirodnim putem. To su ljudi, to je razlika između broja umrlih i rođenih. Jel? A mi smo u zadnje 4 godine izgubili preko 90 tisuća ljudi. Dakle, mi unutar 24 godine gubimo brojnost dviju Ličko-senjskih županija. I to zaista mora zabrinuti svakog. Jel? Dakle, kao posljedica toga je potvrđeno da smo mi zemlja među najstarijim populacijama u svijetu. I drugo, stručnjaci UN-a su nam potvrdili da se mi nalazimo u demografski najugroženijem području svijeta. I nisu to sad samo pitanje brojke. Kad vi gledate relacije, dakle, prema svemu što nas okružuje, onda vidite da je to, da to izravno utječe na temeljne sustave na kojima počiva država, na koncu utječe i na sve djelatnosti oko nas, a znanstvenici strani su potvrdili da prirodni pad i depopulacija naravno limitiraju i ukupni gospodarski razvitak. Dakle, to su činjenice naprosto, jel? Znači, činjenice ne stojimo dobro, spomenuli ste projekcije UN-a, prema njima do 2050. trebali bi imati 18% manje stanovnika. Što se tiče samog najvećeg relativnog smanjenja broja stanovnika, gori od nas su Bugarska, Litva, Latvija, Ukrajina, Srbija i BiH, znači neke države u regiji, kao što ste bili rekli. Da, s tim da bih rekao sljedeće, da su to čak i optimističke projekcije. Znači sve te projekcije su... Da, jer pazite, gubitak 18 ili 20% stanovništva, dakle to je otprilike sad negdje oko 750 tisuća ljudi koliko nas sad ima, jel? 750 tisuća ljudi do 2050. godine, a do 2050. nam ima još 26 godina. Jel? A mi između dva popisa, a to je potvrdilo razdoblje između 2011. i 2021. gubimo preko 400 tisuća ljudi. Prema tome mi možemo izgubiti gotovo milijun ljudi. Jel? Ako sve ovo što se događa mirno promatramo i zapravo ne pristupimo tome na osnovu nekakvih ideoloških, političkih itd. pristupa, nego to mora biti, dakle, strateško pitanje Hrvatske, njezine uređenosti, ako baš hoćemo i ukupnog razvoja. Što se tiče samih akcija, vlada je nedavno usvojila strategiju demografske revitalizacije, ona je planirana do 2033. za provedbu, kažu, predviđen iznos veći od 9,6 milijardi eura. Kako gledate na to? Vas zvali nisu da išta savjetujete. Da, ja moram priznati, dakle, ja sam bio na prezentaciji te strategije u Nacionalnoj sveučilišnoj biblioteci po pozivu svojih zapravo prijatelja tamo i gledao sam to i s obzirom da je tamo bio cijeli politički vrh i tako dalje, jel, i kada su novinari vidjeli da sam ja došao, odnosno tražili moju izjavu, ja sam rekao ovako otprilike, Hrvatskoj je dosta predstava kao što je ova, a Hrvatskoj su potrebne ključne strateške odluke temeljene ne na političkom osjećaju, nego temeljene ne na nekakvoj znanstvenoj logici, znanstvenim zakonitostima, projekcijama, korelacijama itd. Jel? I konačno, jel, kad se to shvati, onda se tome može pristupiti. Nije to, pazite, mistika ili, ne znam, put u nepoznatu galaksiju. Pa neki tvrde to je dugoročno, to je nemoguće, to se događa i drugima. Ne, to je samo pitanje političke volje. Želimo li mi shvatiti da je to ključno pitanje hrvatskog nastavka, jel, i želimo li shvatiti da se između ostalog odluke moraju donositi na ovom što sam malo prije rekao, znanstvenim zakonitostima. Jel? I kad se, dakle, dođe do političke volje, onda se to između ostalog može, čak bih rekao, i relativno jednostavno riješiti.
Tindar će nas uvjerava stalno, događa se drugima, takva su vremena i tako dalje. Ne događa se to drugima, kad mi gledamo recimo samo našu susjednu zemlju Sloveniju i vidite da se to ne događa u Sloveniji, sad ne nabrajamo ostale zemlje i tako dalje, recimo kao što je to i Mađarska i Irska, Izrael i tako dalje, to se ne događa njima, ali nama se naprosto događa. S tim da će nas isto tako uvjeravati, revitalizacija je dugoročni proces i tako dalje, tako dalje. Točno je, revitalizacija je proces koji treba vremensko trajanje kad se ide prema klasičnom revitalizacijskom modelu koji je vezan za, dakle, kako bih rekao, poticanje rađanja, ali kad se ide kroz selektivnu imigraciju, onda revitalizacija počinje odmah. To znači, dakle, ako vi poticajnim modelima, dakle, usmjeravate migraciju u Hrvatsku, uglavnom migriranju stanovništva sudjeluje mlade obitelji s djecom i mlade ljudi, jel? I tu, a pogotovo kad ih usmjerite recimo u demografski ispražnjena područja poticanim modelima, naravno tu revitalizacija počinje odmah. Prema tome Hrvatskoj je potrebno isti čas primjena oba revitalizacijska modela, klasični populacijska politika i naravno selektivna imigracija. Znači rješenja su tu, struka nešto kaže, ali neki koji su pozivali na slušanje struke u nekim drugim vremenima očito ne žele slušati struku u ovim nekim po nekim drugim pitanjima. Čak što više mi im dođemo kao nekakvi diverzanti, jer aha, zapravo remetimo njihove velike misli i tako dalje, jel? I nije baš da nas, iako moram priznati da u zadnje vrijeme prema meni se zatopljava taj odnos, mm-hmm, i tako dalje, jel? Dakle nije više takav, kako bih rekao, ono radikalan, da ja sad ne znam šta, ono, kritiziram ne znam koga i tako dalje, jel? Jer su, dakle, svi shvatili da to postaje, da pravo, dakle, ključno pitanje, jel? Dakle, ne samo sad između ostalog, jel, dakle, populacijsko, nego postaje strateško pitanje, pitanje opstanka, ako baš hoćemo, jel, i gospodarstvo i svakog drugog razvitka. Osim toga, dakle, ugrožavaju se temeljni sustavi. Sad vi si zamislite, dakle, s ovakvom depopulacijom, kao što su napravili samo projekcije UN-a, da ne kažem one još gore projekcije, jel će biti ugrožen mirovinski sustav? Naravno da će biti ugrožen. Dakle, da li će biti isti zdravstveni sustav? Neće, zato što stare populacije, starije od 65 godina do popisa stanovništva 2031. će biti preko 30% ukupne populacije. Naravno da nisu bolesti iste kod starije populacije i kod mlade i da zdravstveni sustav ne može biti isti. Biće ugrožen obrazovni sustav i tako dalje. Jel? Nemamo zaboraviti činjenicu da mi godišnje gubimo negdje između 6 i 8 tisuća učenika osnovnih i srednjih škola. I to je potvrda, izravna potvrda iseljavanja mladih obitelji s djecom, jer smrtnost u toj dobi je irelevantan faktor za raditi procjene i tako dalje, jel, dakle nebitan, nego se radi o iseljavanju mladih obitelji s djecom. Prema tome, pred nama iseljava hrvatska budućnost, pred našim očima. I to, dakle, se mora apsolutno prihvatiti kao tako. Da, trendovi su katastrofalni, a kao što ste bili rekli, preljeva se onda i na različite druge sfere društva. Podsjetit ću vas sad na jednu rečenicu, bili ste na predstavljanju demografske strategije. Državna tajnica Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade Željka Josić veli sljedeće: 2033. godinu oni vide kao Hrvatsku koji će biti stvoreni povoljni uvjeti za obitelji mlade s razvijenim sustavom privlačenja ljudskih resursa, uključujući učinkovitu integraciju doseljenika u hrvatsko društvo, a kao iznimno bitno navela je i smanjivanje regionalnih nejednakosti, što će dovesti do kvalitetnijeg života na ruralnim područjima. To ste isto bili spomenuli. Sad vi meni recite, je li ovo mrtvo slovo na papiru, jesu li ovo puste želje, da, ili se to ovom novom strategijom može ipak barem donekle napraviti? Ok, dakle, ta strategija je zapravo, da tako kažemo, politički okvir djelovanja. Prava strategija, naravno, ima poticajne modele koji su vrlo jasno razrađeni i tako dalje, jel? Prema tome, i osim toga, nemamo zaboraviti kad je strategija donešena. Donešena je zadnjoj godini drugog mandata, iako je s početkom mandata demografska problematika proglašavana ključnom, primarnom pitanjem svih pitanja i tako dalje, jel? Dakle, očito između ostalog da se politika ponovo zaigrala, ali više nema vremena zapravo za političke igre i tako dalje, jel? Nego moje mišljenje da će se nakon formiranja sljedeće izvršne vlasti, neću uopće ulaziti koja i kakva će biti, dakle, to se mora pitanje postaviti, dakle, kao primarno, kao ključno političkog, svakog političkog odlučivanja. Jel? Tako da ta strategija je onako, kako bih rekao, jedan od dokumenata koji, s tim da sam ja čak nedavno, prije par dana, s obzirom da ja i pišem i tako dalje, za jedan tjednik i tako svaki tjedan, predložio, dakle, mi smo 96. nakon Luje donijeli zakon o područjima posebne državne skrbi. Mi smo tad imali ministarstvo obnove u izvršnoj vlasti, jel? Kasnije smo donijeli zakon o brdsko-planinskim područjima, pa zakon o otocima i tako dalje, jel?
Prema tome, nama sad u ovoj situaciji, koja, ja bih čak rekao, po mojoj procjeni, je možda i najproblematičnija u cijeloj našoj razvojnoj povijesti. Mi moramo, dakle, vrlo slično modele primjenjivati. Nama treba zakon o demografskoj obnovi. Kao što je to nekad bio ta, i ta će se između ostalog, ovo što ste vi rekli, dio ovog zakona o područjima posebne državne skrbi preslikat, pa će ta, dakle, područja koja su ispražnjena, ruralna, brdsko-planinska, prigranična i tako dalje, jel, biti ta područja prema kojem će se između ostalo poticajni modeli, dakle, poticajnim modelima usmjeravati stanovništvo. Koje? Uglavnom, dakle, mlađe stanovništvo, i to iz gradova, poticajnim modelima, tako da svi oni koji su zaposleni u javnim službama imaju barem 50% veće plaće nego u ostalim dijelovima Hrvatske, da će biti oslobođeni dijela poreza i tako dalje, jel? I da će, dakle, između ostalog, kad dođu tamo, biti nositelj inovacija, a država im omogući, recimo, ulazak u državne stanove. Ako provedu tamo nakon 10 godina, dakle, mogu između ostalog postati vlasnici tih državnih stanova, i mladi će tako shvatiti da je njima odlazak u ruralna područja, ta brdsko-planinska, otočna, kako se zove, prigranična i tako dalje, biti kao odlazak u inozemstvo, gdje će moći između ostalog i zaraditi i riješiti svoje stambeno pitanje. Dakle, to objektivno je izazov, jer smo mi proveli anketu među mladom studentskom populacijom u kojim bi oni uvjetima odluku donijeli da napuste makroregionalne centre Zagreb, Osijek, Split, Rijeku i tako dalje, otišli u ruralna područja. Mi smo dobili njihove odgovore, jer prema tome to jednostavno treba preslikati. I mislim da je to zadatak sljedeće izvršne vlasti. Znači, neki tip zakona, mislim da ste u intervju za Večernji naveli zakon o demografski izumirućim područjima, tako je li tako? Znači, donošenje jednog takvog zakona, i onda bi se zapravo nekakvim poticajnim modelima, kako ste ispomenuli, stanovništvo usmjeravalo baš prema tim županijama koje imaju lošu demografsku sliku. Tako. Recite mi, što se tiče financijskih potpora koje za unapređenje demografske situacije, također u jednom drugom intervju ste spomenuli da su potpore, na primjer, za kupnju električnog auta veće od potpora za novorođeno dijete. To, dakle, ovako zvuči malo apsurdno. Nisam još spomenuo druge poticaje koji su još veći nego poticaje za električne automobile. Dakle, na godišnjoj razini se za dječju populaciju, jel, negdje izdvaja oko 9 milijardi, dječji doplaci i tako dalje, jel, a za poticanje kupnje električnih automobila 14 milijardi. Sad se vi zamislite, neko kupi električni automobil za 30.000 eura. I još mu ti daješ poticaj, između ostalog, da to kupi, a nisam još spomenuo kakve su poticaje u poljoprivredi, kakve su poticaje za, ne znam, sijanje, ne znam čega sad i tako dalje, kakve su poticaje za stoku i tako dalje, jel, koji su u usporedbi za ovo apsolutno ono neusporedivi. Jel. Prema tome, to je, dakle, to je ta politička volja koju ti trebaš pokazati, da između ostalog. I sad gledajte, vrlo često se u javnosti govori, a nemamo mi sredstava za to. I sad, evo, možete i vi, kao što sam ja napravio, analizirao sam stavku po stavku državnog proračuna i uspoređivao da li je ta stavka važnija od revitalizacije demografske, dakle, tako je, jel? Ili nije. I došao sam otprilike negdje na, kod državnog proračuna, negdje otprilike između 14 i 15 milijardi, tada je to bilo kuna, koji su irelevantne u odnosu na ovo. Jel? Mm-hmm. I jednostavno možeš pokazati, dakle, gospodo draga, vi iz, ne znam, financija, ministarstva financija, isto sad to možete mirne duše napraviti sami ako hoćete dati prijedlog izvršnoj vlasti da se to između ostalog usmjeri. Tako da nema tu nikakve dileme. I još jedna stvar koja je izuzetno bitno reći. Dakle, mi smo jedna od tri zemalja u svijetu koja ima više populacije identitetske izvan državnog prostora u iseljeništu nego u njemu. Mm-hmm. Objektivno to je veliko hrvatsko bogatstvo, kao što je to i bogatstvo i Irske i Izraela, koje su druge dvije zemlje. Jel? I koje svoje razvojne koncepcije grade na tom, dakle, bogatstvu, a da je hrvatsko iseljeništvo, veliko hrvatsko bogatstvo, po nizu, dakle, pokazatelja, potvrđuju nam godišnje doznake u financijski sustav države, koji oni šalju svojima koji su još u Hrvatskoj ostali, za život, za gradnju kuće, za kupnju auta, za školovanje itd. Oni su na razini 5,5 milijardi eura. U to se ubrajaju između ostalog i novac koji su zaposlenih u inozemstvu, jel, koji se između ostalog šalje. Dakle, mi se za taj novac praktički nismo u Hrvatskoj oznojili. On, čak bi rekao, čuva socijalni mir, jel, i kroz tu potrošnju naravno da ulazi u proračun kroz porezni sustav novac. Jel. Prema tome, ako je njihova mogućnost slanja 5,5 milijardi eura, a vrlo je zanimljivo čak i da recentna emigracija šalje
doznake u Hrvatskoj, što je čak ja rekao naši se nadilo, jel? I to je više nego što su sve moguće strane investicije u Hrvatskoj i više nego što je priliv od stranog turizma u Hrvatskoj i više nego što su sva povučena sredstva iz europskih fondova. Da. Prema tome, dakle, to je, dakle, vi morate naprosto, dakle, koncepciju razvojnu, dakle, zasnivati na tome, jer to je dio naših priče. Još ću vam nešto reći. Dakle, mi smo kod, analizirajući kroz ankete i tako dalje, primijetili da hrvatski identitet isklinjava kod mlade populacije u Hrvatskoj. Dakle, to je s obzirom na način društva, suvremenost, modernizam, bla bla i tako dalje. Znate li kako oni vraćaju? Vraćaju kad napuste Hrvatsku i kad između ostalog, dakle, u toj drugoj zemlji osjete, dakle, vrijednosni sustav koji uvjetno rečeno ne pripadaju, jel? To je sve se potvrdilo analizama, radovima, znanstvenim i tako, jel? Da, ali neki ne slušaju struku, tom ćemo se još jednom vratiti po nekim pitanjima. Recite mi, da se vratimo, sad smo prokomentirali ste zapravo i dali malo više uvida u priliv love koja stiže, a što je sa prilivom ljudi? Naš, znači, dragi ministar Grlić Radman ovaj tjedan proveo u Argentini. Bio u Argentini, ne znam je li citirao Jesenjina ili uzeo Kortasara ili nešto tamo da se malo približi tamošnjoj publici. Kaže on ovako, tu je veliki biološki bazen, veliki potencijal ili povratka ili useljenja, ovisno koja generacija, u 300.000 stanovnika, znači Argentine, vuče podrijetlo iz Hrvatske. Mislite da su to neke bajke ili da se stvarno ti ljudi mogu privući? Ne ovako, gledajte ovako. Ja ću vam sad nešto reći, dakle, ovdje vrlo jasno i otvoreno, kako ja nemam nikakve predrasude i tako dalje. Zato smo nas i zvali. Jasno, gledajte ovako. Nama su između ostalo su meni prilijepili, dakle, mi smo prije svega osnovali na Fakultetu hrvatskih studija novi potpuno studij demografije hrvatskog iseljeništva, jel? Dakle, mi smo ga temeljili na osnovu sličnih studija svjetskih sveučilišta, dakle, nije to bilo nešto što smo mi sad izmišljali kao toplu vodu u Hrvatskoj, jel? I onda smo se počeli javljati ljudi iz iseljeništva i tako dalje, kad smo krenuli sa tim studijem, i onda što se potvrdilo? Potvrdilo se to da zapravo taj potencijal objektivno postoji i da je taj identitet, ali prostorni identitet vezan za hrvatsku državu i tako dalje, vrlo izražen, jel? I da ti ljudi između ostalog imaju, kako bi rekao ono, povezanost sa Hrvatskom i oni žele sudjelovati u načinu života u Hrvatskoj i u povratku, naravno. Ali to neće ići, pazite, zato da mi njih zovemo, dajte se vi vratite u Hrvatsku, ne. Dođi doma, ajde. Da, ne, nego to mora ići kroz poticajni model. A najbolji poticani model se pokazao investicije hrvatskog iseljeništva u Hrvatsku. Dakle, povratak ide kroz investicije hrvatskog iseljeništva u Hrvatsku. Njihov investicijski potencijal, ako je razina doznaka 5,5 milijardi, je barem 3 puta veći. Naime, mi smo analizom opet potvrdili da mi imamo negdje u našem hrvatskom iseljeništvu negdje oko 1000 kako bi rekao, firmi koje su u vlasništvu naših iseljenika, koje su svoje robe i usluge podigli na svjetsko tržište. Dakle, to je nevjerojatno. Ali, i sad njima treba omogućiti model da oni shvate da je njima jednostavnije, isplativije poslovati u Hrvatskoj nego u sadašnjoj zemlji prebivališta. I to je taj irski model koji je Irska primijenila, da im se oslobodi poreza na dobit na 10 godina. Jel? Zašto? Zato što mi od njihovog poslovanja praktički, osim kroz ove doznake, nemamo izravne koristi. A kad bi imali, dakle, tu mogućnost investiranja, kad bi mi otvorili, sad nećemo ulaziti u naš pravni sustav koji je košnica tom investiranju i tako dalje, jel? Onda bi između ostalog i bez tog poreza na dobit, kroz potrošnju, jel? Dakle, kroz zapošljavanje i tako dalje, ulazak proračun bi bio, dakle, ono, ja bih čak rekao i ono veći nego što je razina doznaka. Prema tome, to je model. Model je, otvorimo poticajnim modelima investicije hrvatskog iseljeništva u Hrvatskoj i kroz to počinje povrat. Znači, modeli postoje, projekcije postoje. I to nije sve... naš model, da se razumije, to je primijenjeno u drugim zemljama. Jel? Vratit ćemo se u drugom dijelu naše emisije danas malo na pozitivne prakse i zemalja oko nas i zemalja u Europi, no prije toga ćemo se baciti na kratki glazbeni predah. Gospodin Šterc je kao i obično moji gosti u Tvorničaru, ovdje jedan gostujući DJ, odabrali ste Eaglese i odabrali ste Bon Jovija, neki poseban razlog ili... Da, ne, razlog je poseban. Dakle, htio sam zapravo pokazati ovoj našoj, dakle, omladini danas, na čemu smo mi odrastali, jel? Dakle, mi smo odrastali na antologiji rock glazbe i tako dalje, koja je čak bila ono dio vrijednosnog sustava, ako baš hoćemo, jer vi kad slušate tu muziku i kad slušate tekstove, nemojmo zaboraviti između ostalog da je jedan od tekstova, brojeva muzičkih, za jedan od tekstova dobivena Nobelova nagrada, koju je dobio je Bob Dylan.
za tekst između ostalog, jel, a da ne spominjem dakle koja muzika i koja ostavlja. I još nešto, bili smo vezani u to vrijeme i za filmove, naravno, jel, dakle to je završna muzički broj u filmu The Warriors ili Ratnici podzemlja, koji pokazuje mladost u gradovima, borbenu, ratnu i tako dalje, ali kad dođe do onih kritičnih momenata pokazuju svoje ljudske vrijednosti. Ja zato sam izabrao In the City. Eto ga, dvije lijepe posvete, ljudi malo se odmorite, desetak minuta, malo manje, prvo Eagles In the City, a onda i Bon Jovi Bed of Roses, pa se vraćamo našem današnjem razgovoru. Nakon glazbenog broja vraćamo se brzo u Tvorničar u kojem danas razgovaramo sa demografom gospodinom Stjepanom Štercom. Vraćamo se malo na politiku ili... Reka sam, u moju butigu se more govoriti samo o balonu. Neću nikakve političke razgovore ni dogovore. Nešto moramo, ništa nećemo dogovarati, malo hoćemo razgovarati, poslije možemo i o balunu, gospodin Štercom. Možemo, jer ja sam igral nogomet dugo. Eto, da, onda. A pogotovo di... Na Kegelbajsu, mali nogomet, to je jedan dole na Kegliću, da, tako. O, zakon. Drugi dio emisije bi otvorio jednom vašom rečenicom, ja mislim da je to nekav motiv koji se ponavlja kroz sve vaše intervjue, zapravo barem sam ga ja tako shvatio i zapazio. Kaže, često ponavljate da ne treba izmišljati toplu vodu. Tako. Općenito, u demografskim pitanjima. Tako je. Zašto? Zato što postoji primjeri drugih zemalja koji su između ostalog koristili revitalizacijske modele, koji su se pokazali između ostalog rezultatima. I naprosto to treba slijediti. Ja sam istakao 4 takva modela, jel? Evo sad ću ih ponoviti ovdje. Dva smo već spomenuli i prvo ću početi sa izraelskim modelom. Nezavisno sa što se događa tamo, jel? To je model koji je potvrdio da je demografska problematika stavljena na ključno mjesto u izvršnoj vlasti. Oni imaju imigracijski ured, dakle čak i nije, nego imigracijski ured, koji na čijem je čelu potpredsjednik vlade i koji je iznad resora koje trebaju provoditi, jer čak između ostalog taj ured procjenjuje odluke drugih resora jer su oni u strateškom interesu države Izrael. Drugi model, spomenuli smo već, to je irski. Irska je naime negdje 60. godina pala na 2,6 milijuna stanovnika, otprilike imala uvijek kao i mi iznad 4 milijuna i tako dalje, onda su vidjeli da sve nestaje oko njih, jel? I onda su počeli donositi odluke, naravno, u interesu irske populacije, iako Iraca po procjeni ima sa jednim oblikom identiteta 15 puta više nego u domicilnom državnom prostoru. I oni su zapravo svoj ukupni razvoj temeljili nakon tih 60. godina na svom iseljeništu. Tako da su otvorili taj model poticajni kroz investicije irskog iseljeništa u Irsku, oslobodili su ih 10 godina poreza na dobit. I tada je to krenulo i još, dakle, čak i Apple, jedna od najvećih svjetskih firmi, je danas registrirana u Irskoj. Jel? I drugi model koji su primijenili, dakle, također poticani porezni sustav, primijenili su na one djelatnosti koje trpe svoje potencijale i resurse iz irskog prostora. Dakle, isto, dakle, porezni sustav, on je ključan, dakle, ključni poticani model, jel? Jer naprosto ne možete imati isti poreze za sve djelatnosti u državi. Ne možete imati za sve prostore u državi, jel, malo prije smo spomenuli brdsko-planinske i tako dalje, prigranične, ne možete imati za sve obitelji, jel, u Hrvatskoj, jel, i vi naprosto morate to između ostalog razlikovati. Jel, na primjer, ja sam to testirao na primjeru, recimo, PDV-a u brdsko-planinskim područjima u Hrvatskoj. Moja je bila predložba da je PDV iz brdsko-planinskog područja Hrvatske negdje otprilike 10% u ukupnom PDV-u, ne. Rekli su mi stručnjaci, dakle on je oko 1%. Pa naravno ja postavljam pitanje šta će nam uopće PDV u tom prostoru, jer kroz to možete usmjeravati neke procese u te prostore i naravno onda dolazak stanovništva, revitalizaciju i tako dalje. Treći model koji ću spomenuti je mađarski model. Činjenica da mi živimo u modernim vremenima. Kasnije stupanje u brak, zapošljavanje, jel, dakle više zapošljavanje žena i tako dalje. Sve to ok, prihvaćamo prema tome kad je tome tako, a populacija je najvažniji svaki faktor svakog društva i prostora, jel? Onda prema njoj trebaš primijeniti poticajne modele, ponovo poticajne modele. Kako god je modernizam oko nas, još uvijek se 80% djece rađa iz brakova, pa prema tome Mađarska je počela poticati stupanje mladih u brakove. Jel mladi, dakle dvoje danas hodaju. Kad će između ostalog stupiti u brak, to je pitanje njihove odluke s obzirom i tako dalje. To stvari, stambeno pitanje, ima faktora. Ako ti njima daš, recimo, ne znam, kredit od 50 tisuća eura, sad govorimo
iako se tu može razgovarati o razredima, dakle, ili recimo ponudiš im stan i ovisno o broju djece iz tih brakova ne moraju vraćati kredit ili postaju vlasnici, privatni vlasnici tih stanova državnih. Dakle, to su izravni poticaji koji su između pokazali Mađarsku. I četvrti model koji ću spomenuti, to je slovenski. Znači, idemo tu u blizinu. Tako je. Dakle, u blizinu, dakle, u Sloveniji nemate takvu koncentraciju stanovništva Ljubljane kao što je to u Zagrebu. Jel? I onda šta vam se javlja, dakle, sekundarno, s obzirom na takvu koncentraciju praktički svega, svih resora, svih javnih poduzeća itd. u Zagrebu, javlja vam se polarizacija između, dakle, makroregionalnih središta i njihovih urbaniziranih područja i ostalih, dakle, izvan gradskih područja. I naravno, dakle, ona postaje, kako bih rekao, sekundarni destrukcijski demografski faktor. E sad, dakle, ono što Slovenija čini, ona usmjerava svoju populaciju na cijeli svoj prostor. Naravno, neko ko živi njihovim alpskim pašnjacima, kmetijama i tako dalje, mora biti nagrađen. Kako? Poreznim sustavom. Prema tome, raspored stanovništva u cijelom prostoru je također model koji doprinosi revitalizaciji, jel? Naravno, doprinosi oni ukupnom razvoju, uređenosti i tako dalje, jel? Tako da nije samo sad pitanje primjena klasičnih populacijskih modela, nego, dakle, svih modela koji omogućuju, između ostalog, dakle, ono što sam rekao, rezultate na brojnosti i na trendovima vezane za populaciju. Znači, modeli postoje, to cijelo vrijeme ističete i vi, pokušavamo provući taj motiv kroz cijelu emisiju, modeli postoje, samo bi ih jednostavno trebalo prepisati. Dakle, uzeti dobre prakse iz drugih zemalja i jednostavno ih upogoniti u ovom našem, i ovoj našoj Hrvatskoj priči. I specifičnosti, naravno, naše zemlje. Tako da je. Naše zemlje. Evo, sad ispričavam se. Ne, recite. Recimo, ajde uzmimo mi, kakav mi potencijal imamo u našoj, da tako kažemo, jadranskoj Hrvatskoj. Mm-hmm. Dakle, ta razigranost otoka, obale, u Vapnencu i Dolomitu, u mediteranskoj klimi, pa ko to ima? Dakle, mi ne znamo taj potencijal nevjerojatno koristiti. Pa dakle, zar nije, dakle, nama logično da između ostalog potičemo da ljudi i nagrađujemo ljude koji žive na otocima, koji žive u prigraničnim područjima itd. Jer ovim negativnim trendovima, pa jeste, šta je još ugroženo? Ugrožena nam je nacionalna sigurnost izravno. Nedavno smo mi čak objavili jednu knjigu Nacionalna sigurnost u 21. stoljeću, jel? Mi smo između ostalog to znanstveno dokazali. Dakle, ne možete vi imati prazan prigranični prostor i da nema planova useljavanja u taj prostor, inercijom će stanovništvo ulaziti u prazan prostor. Dakle, to su procesi koji su dokazali kroz povijest, jel? Prema tome, ono, samo nam treba razumijevanje i ponovo ću po stoti put spomenuti politička volja. Političku volju ćemo vjerojatno još spomenuti nekoliko puta do kraja emisije. Spomenuli ste Sloveniju, spomenuli ste Ljubljanu, zapravo, koji ne živi toliki broj stanovnika u odnosu na ostatak Slovenije. Kod nas je naravno totalno obrnuta priča. Kakva je situacija demografska u Zagrebu, koliko ljudi doseljava, a koliko iseljava iz drugih, zapravo, da, manjih sredina. Gledajte, ta unutrašnja migracija isto počinje biti, odnosno ne počinje, nego ona je destrukcijski faktor demografski. Jer unutrašnjom migracijom, ne samo vanjskom, prazni se ruralno područje, jel? I ruralno područje gubi funkciju. Dakle, to sad čak nije pitanje da li tamo stanovništvo je ili nije, taj prostor gubi svoju elementarnu funkciju i mi ne možemo zapravo iskorištavati potencijale tog prostora u onom funkcionalnom smislu, razvojnom i tako dalje. Jel? Prema tome, to je potpuno jasno da je nama potrebna decentralizacija države, jel? I regionalna nivelacija. Pa ne, mi imamo, pa jeste, ministarstvo regionalnog razvitka, pa jedan od osnovnih zadataka tog ministarstva regionalnog razvitka je regionalna razvojna nivelacija svih prostora u državi. Jel? I na koncu, ako baš hoćemo, uzmimo te naše prigranične brdsko-planinske prostore, njihovu prazninu. Jel? Dakle, ljudi koji tamo žive, pa ih morate nagraditi. Pa vi ih morate nagraditi, dakle, ako u javnim poduzećima, većim plaćama, u djelatnostima, smanjivanjem poreza i tako dalje. Dakle, ali to je toliko elementarno da, evo, ja bi vrlo rado da sad protiv toga što ja izgovaram, meni sad dođe neki ekonomist ili ne znam ko nešto govoriti, jel? Tako da mi se čini da je to nešto što nas apsolutno ono čeka, jel? Ako vam dođe ekonomist, samo mu recite da ste vi struka i da mora slušati struku. Pa bio da, šta se meni događa, ja moram sad priznati to, meni se sad događa da me druge struke zovu na svoje kongrese znanstvene, mm-hmm, jel? I ja čak njima tamo držim ono uvodno predavanje i tako dalje. Recimo, nedavno sam bio s arhitektima u Splitu. I oni sve u redu, dakle, mi gradimo ceste, mostove, sve to štima, prostor i stanovništvo, to je ključ svega, jel? Ali šta ćemo mi ako, između ostalog, u tom prostoru nema stanovništva, jel? Pa onda me zovu medicinari, tako dalje, jel? Prema tome, čak sam bio na jednom istom kongresu, ili ne znam, znanstvenom skupu, ekonomista i tako dalje, jel? I meni nije to problem izgovoriti, čak da pače, jer u znanstvenim skupovima bi se trebala voditi rasprava. Dakle, ti znanstveni skupovi u zadnje vrijeme su postali, kako bi rekao, ono,
ništa, gotovo ništa, nema rasprave, nema sukobljavanja mišljenja, nema, shvaćate, jel? Pa potpuno je logično da se uspostavljamo mišljenje iz različitih struka, jel? I da onda se uskladimo na neki način i tako dalje. Mislim, to je sve izostalo. Zašto? Zato što je i ta akademska zajednica amortizirana, jel? I svi ono sagnu glavu i samo misle na svoje pozicije, na statuse i tako dalje, jel? Tako da... Da, situacija na svim razinama stvarno da kažemo šteka ako nećemo iskoristiti. Ali nije to izgubljeno, pa ne, nije izgubljeno, jer imamo primjere drugih zemalja, naravno. Pa točno to, ovo o čemu smo pričali, pozitivne prakse postoje. Što se tiče pozitivnih praksi kod nas, je li ima gradova možda ili mjesta koji imaju pojačane možda nekakve modele? Da li postoje neki pozitivni primjeri u Hrvatskoj? Ima, dakle šta se događa u Hrvatskoj? Postoje zapravo, lokalne sredine su vidjele da gube osnovne svoje djelatnosti, jel? I one su počeli primjenjivati različite modele jer nisu više mogle čekati nacionalnu razinu. Ali neće se ništa strateški ozbiljnije dogoditi dok se komplementarno ne poslože poticani modeli s lokalne razine i s nacionalne razine, jel? Tako da se sad očekuje, dakle, konkretna, dakle, razrada, dodatna razrada ove strategije koje smo malo prije spomenuli, jel? Imate lokalnih sredina gdje su oni počeli između ostalog poticanim modelima, dakle oba poticana modela, i stimuliranje rađanja i doseljavanja mladih, tako da vi imate neke gradove koji imaju besplatne vrtiće i jaslice, pazite, mm-hmm. jel? Umak, ne znam, Sinj i tako dalje, jel? Imate neke, recimo, ja sad ću spomenuti, malo prije smo nas dvojica spominjali to Lastovo kao mm-hmm. posebno i tako dalje, ja ću spomenuti Vis, jel? Vi se izuzetno brine, dakle, oko toga i tako dalje, jel? On i privlači mladu populaciju, dakle, sam Vis, i dakle, koji se modeli primjenjuju? Ono što je mogućnost ima lokalnih sredina, oni mogu izravna davanja davati, vezano za broj rođene djece i tako dalje, jel? Mogu oslobađati plaćanje vrtića i tako dalje, jel? I mogu oslobađati komunalnih davanja, a neki mogu oslobađati i prireza koji su između ostalog donijeli. Tako da su te odluke, dakle, koje se primjenjuju i primjenjuju, a još što se događa? Događa se zapravo da, dakle, gdje recimo populacija raste? Populacija raste u urbaniziranim sredinama, neposrednom okruženju makroregionalnih centara, jel? Tako da vi imate u primjeru u Rijeci, jel? Dakle, da, prigradska urbanizirana zona ima porast stanovništva jer se između ostalog mlado stanovništvo iz gradske sredine seli zbog jeftinijeg stanovanja, zbog kvalitetnijeg načina života, to vrijedi između ostalog i za Split, i za Zagreb, ako baš hoćemo, i tako dalje, i za Osijek, i za Dubrovnik, jel? Ako gledamo Župu Dubrovačku i tako dalje, di mlado stanovništvo je počelo, jel, dakle, se micati iz središta grada, iz takozvanih CBD-a i tako dalje, jel, prema urbaniziranim zonama. I šta je tu izuzetno bitno? Bitno je tu, dakle, omogućiti stabilnu dnevnu migraciju. To je izuzetno bitno, jel, da ljudi koji rade u makroregionalnim centrima ili djeca koja se školuju i tako dalje imaju, kako bih rekao, ono, poticajni prijevoz prema tome, jel, neki čak i oslobađaju tih prijevoza, tako da se stabilizira dnevna migracija i da stalno mjesto prebivališta bude u ruralnim sredinama, a mjesto rada i školovanja može biti u regionalnim centrima. To su sve modeli koji se apsolutno primjenjuju. Jel? Tako da mi imamo takvih primjera po Hrvatskoj, dosta tih lokalnih sredina. Jel? Eto ga, ljudi, čuli ste gospodina Šterca, znate, Umag, Sinj ste spomenuli, jel tako, otok Vis, ima mjesta gdje se može i gdje nije, se... Nije, tako da. I, znači, okolica. Čak i na Dugom otoku, Sali, na primjer, i tako Recite mi da se malo bacimo izvan ovih domaćih okvira, to jest ostajemo u njima, malo se moramo dotaknuti, razgovarali smo prije emisije o imigraciji koja je stvarno na visokim razinama. Recite mi, mislite li da su strani radnici koji dolaze kod nas zapravo ulaze u neki sustav koji je potpuno neodređen, rekli bi, znači kao da su se političari iznenadili što imamo toliko imigranata, govori se cijelo vrijeme o bržoj integraciji u društvo, a kako uopće nekog integrirati ako, na primjer, ne zna ni jezik? Da, gledajte ovako, projekcije, sad ćete... Hoćete me opet malo zgroziti, ha? Da, projekcije. Prije 50 godina, nažalost pokojne akademkinje Alice Verhamer-Baletić, su najavljivale nedostatak radne snage u Hrvatskoj. To je bio šok, pazite, na fakultetu, ona radila na ekonomskom fakultetu, dakle šta ta žena najavljuje, jel? Mi smo prije 30 godina, mi koji smo mlađi počeli i tako dalje, također s obzirom na projekcije koje se rade, s obzirom na strukturu stanovništva, na migracijsku bilancu i tako dalje, mogli napraviti projekciju strukture stanovništva kakva će biti za 10, 20, 30 godina. Isto smo tako, između ostalog, to najavljivali.
I sad, dakle, te sve najave su naravno shvaćene kako, neodgovorno, neozbiljno i tako dalje. I sad kad nam se to događa u stvarnosti, jer je potpuno logično, ako vama iseljava aktivno stanovništvo, a iseljava, dakle, mlade obitelji sa djecom, mladi obrazovani ljudi, jel, vama iseljava aktivno stanovništvo i naravno da između ostalog ćete imati potrebu za radnom snagom. Prije otprilike, ne znam koje sam mislio, bio prije jedno 5-6 godina, ja sam dao jednu projekciju da nama nedostaje, dakle, negdje oko 100.000 radnika. To je bilo prije možda 5-6 godina, nemam pojma. Isto tako su svi ostali iznenađeni i tako dalje. Jel? Dakle, to je potpuno logično da je nedostatak radne snage očekivana posljedica negativnih demografskih trendova. Međutim, migriranje stanovništva ne mogu se svesti na krijumčarsko usmjeravanje stanovništva i ne može se svesti između ostalog na vođenje migracijske politike od strane poslodavaca. Migracija ima svoje zakonitosti koje nismo mi potvrdili, mi demografi u Hrvatskoj, nego su to potvrdili svjetski demografi. Dakle, to je prije svega prostorni proces. Prije svega prostor, i onda on postaje sekundarno društveni i tako dalje, dakle gospodarski to, jel? Dakle, promjena mjesta prebivališta, iz jednog mjesta prebivališta dolaziš u drugo. I on ima svoje zakonitosti. Dakle, prvu zakonitost koju ću reći. Dakle, iluzija je da oni koji tvrde da migracije mogu biti slobodne. Dakle, nema, ja ću vam sad vrlo otvoreno, dakle, neko želi sa mnom u raspravu uđe, s obzirom da cijeli život se bavim tom problematikom, nema slobodnih migracija, niti može biti. Zašto? Jer je migracijski potencijal ovog momenta, pazite, samo sjeverne Afrike, negdje gotovo 100 milijuna ljudi. I sad se vi zamislite slobodu kretanja 100 milijuna ljudi i oni se zažele živjeti u Hrvatskoj. Mislim, što to za to izaziva? Prostornu anarhiju. Prema tome, migracija ima svoje, ona mora biti selektivna, racionalna, u interesu obje strane i oni koji dolaze iz zemlje primateljice i tako dalje. I naravno tu postoje, dakle, načini kako se to između ostalog slaže, kako bi to bilo u nekakvoj uređenoj zemlji. Dakle, ovako, dvije strane postoje i postoje dvostrani interesi i ja bih čak rekao, mi ne govorimo čak o potrebi asimilacije. Nema nikakve potrebe asimilacije. Nema nikakve potrebe uključivanje u politički, svjetonazorski, religijski, etnički i tako dalje, dakle, kako bi rekao, ono način, nego je bitno uključiti se, prihvatiti način života nove sredine. Način života, to znači, dakle, način života u radnom i neradnom dijelu dana, jel? I to je obaveza obje strane, jel, koliko god to gledali. Ja recimo, kad sam radio analize, onda sam vidio, malo sam gledao znanstvene radove. Vi gotovo ne možete pronaći znanstveni rad, ili 99% znanstvenih radova su bili obaveze zemlje primateljice, a gotovo da nema radova koji tretiraju obavezu migranata prema novim sredinama. Dakle, ne možete vi sad doći u novu sredinu i nametati nekakva pravila i tako dalje. Ok, vi možete svojim posebnošću i tako dalje, ono, dizati vrijednosni sustav, ali ne možete mijenjati elementarne, između ostalog, zakonitosti, elementarni način života u novoj sredini, jer tu zapravo kad se to dogodi, onda vam počinje jedan negativni proces koji svi demografiju svjetsku nazivaju supstitucija ili zamjena stanovništva. I nemojmo zaboraviti činjenicu da u novije vrijeme, a i kroz povijest se to pokazalo, da je između ostalog su migracije jedan od modela, ako baš hoćemo, kontrole i osvajanja prostora. To se potvrdilo i kroz povijest i tako dalje i to se potvrđuje danas, jer dakle, očito je danas da onih baš klasičnih ratova, ok, dakle, mogli bi sad komentirati Ukrajinu, zašto, kako i tako dalje, a to nije tema ove emisije, dakle, da će se između ostalog, dakle, usmjeravanje u neke prostore događati kroz migracije. Mm-hmm. Pa na koncu 2015. godine, nemamo zaboraviti s obzirom na strukturu stanovništva po dobi, spolu i tako dalje, potvrđeno je da je veliki dio migranata usmjeravan. Dakle, nemojmo zaboraviti da najveći dio ilegalnih migranata, dakle, dakle, sve ilegalne migrante koji usmjerava? Krijumčari i tako dalje, sa velikim silnim zaradama, i naravno da je to podcjenjivanje i migranata i tako dalje. Ja sam, ne znam u kojoj misli, izjavio, ok, ako recimo Njemačkoj treba radna snaga, pa pokaži da ti treba radna snaga. Nemoj čekati da ti ljudi budu prisilna migracija kao posljedica ratova, neuređenosti i tako dalje, da moraju proći 1000 km pješice, ok, digni Lufthansu, autobuse i pokaži da ti je stalo od tih ljudi i dovedi ih kao svoju radnu snagu i onda im postaje uvjet učenje jezika, prilagodbi načinu života. Da, ta dvosmjernost zapravo između države domaćina i migranata koji stižu. Mislim da
ćemo se morati podružiti još jedan put da možda prokomentiramo kroz cijelu emisiju pitanje imigracije. Sad ne probijamo, ali budemo bez brige, kao i uvijek Renata i David će se malo strpiti. Za kraj ovako jedno pitanje, zašto je bitno da se vratimo slušati struku, a drugo, zašto je zapravo možda i najvažnije maknuti se od bilo kakvih ideoloških priča kada razgovaramo o demografiji? Tako. Prvo, struka se mora slušati zato što se sve političke odluke ne mogu temeljiti na osjećaju političkom, ne smiju se temeljiti na političkom interesu ili, kako ja to kažem, interesnoj ideologiji, nego se mora temeljiti na logiki, na logici, jel? Dakle, na dokazanim zakonitostima, znanstvenim projekcijama, rješenjima itd. Jel? I naravno, kao posljedica toga što se odluke donose na osnovu političkog osjećaja i interesne ideologije je neuređenost društva. Neuređenost društva počinje biti prevladavajući faktor iseljavanja mladog stanovništva, jer to stanovništvo ne mre više između ostalog promatrati jer što se između ostalog oko njih događa. I ovo drugo koje ste postavili pitanje. Zašto je u priči o demografiji najvažnije zapravo maknuti se od ideoloških bilo kakvih priča i svrstavanja? Tako, nema tu ideologije, apsolutno je ne bi smjelo biti i ne bi trebalo biti po tom pitanju gotovo nikakvog razlikovanja između različitih političkih opcija. Čak šta više, različite političke opcije mogu dodatno pridonijeti, dakle, rješavanju ključnog strateškog pitanja. Pa naravno, ako baš hoćemo, ponovit ćemo 100 puta, pa što je, ko je najvažniji u ljudskom najvažniji u svakom društvu i prostoru? Pa ljudska populacija. Dakle, samo ljudi. Ko to može između ostalog negirati da je nešto drugo važnije, jel, od svega to. Ima naravno rang važnosti i tako dalje, ali ljudska populacija je najvažnija u svakom društvu i to društvo treba biti uređeno, jel? I naravno, dakle, misljati se od ideoloških, između ostalog, dakle, kako bi rekao, primisli, kako bi rekao, usmjeravanja ideoloških i tako dalje. To postaje strateško pitanje ukupnog razvoja, ne samo Hrvatske, pa jeste, nego i Europe. I kad ste već spomenuli za ovu migraciju, pa jedna od ključnih problematika strateških cijele Europe će biti migracija. I već jesu sada. Eto ga, gospodine Šterc, hvala vam puno. Nismo stigli o nogometu, zagrebali smo u ozbiljne teme cijelu više manje emisiju. Ako želite pričati o nogometu, uvijek ste rado viđen gost kod mene i Frksa petkom ovdje u Tvorničaru. Mi onda više manje samo o glazbi i nogometu, tako da onda sljedeći put možemo... Otvorimo mitsko razdoblje Kegelbajsa u Zagrebu. Eto, to je moj prijedlog. Eto ga, kratka poruka za kraj. Još jednom, gospodin Šterc, hvala vam puno na dolasku, hvala vam puno na razgovoru. Mi moramo dalje, prije popodnevne šihte naravno preuzimaju Renata i David, za početak idu vijesti, no prije toga ide jedan kratki Bob Dylan da se još malo uljuljkate nakon ovih ozbiljnih priča. Mi se opet družimo sutra, s vama smo Frks i ja, klasično od podneva, red dobre glazbe, red sporta, a do tada naravno kao i uvijek ostanite uz Radio Tvornicu.